dobrom danu u vijestima Vinkovačke televizije. Učenici i nastavnici osnovne škole Antuna Gustava Matoša iz Tovarnika prigodnim programom obilježili su 86. godišnjicu smrti velikog književnika. Uz Tovarničane u programu su sudjelovali i osnovnoškolci iz Vinkovaca, učenici škole koja isto nosi Matoševo ime. Riječ je naime o projektu Matoš kojega su pokrenuli u osnovnoj školi u Tovarniku, a kojemu je cilj upoznati djecu tijekom školovanja više nego je predviđeno redovnim programom, što više s djelom i životom velikog književnika. Osim prigodnog programa, posluženo je i jelo koje se spravljalo u Matoševo vrijeme, te su podijeljeni recepti za njega. A osim djelatnika i učenika, u projekt su se uključili i roditelji. Ovo je inače treća godina kako se u Tovarniku provodi projekt Matoš. Prvu godinu smo istraživali i davali zadatke, planirali. Prošlu godinu smo sa osmašima, našom generacijom koja izlazi, napravili jedan cijeli mali mini projekt gdje su oni prikazali od Matoševog rođenja do konca njegovog života. Ove godine smo bogati za nove prijatelje, vodili smo se Matoševim putopisom, ljudi su krajevi, krajevi su ljudi. Iz geografije smo napravili smo kartu koja pokazuje kuda je on svuda putovao. Iz hrvatskog smo neke pjesme izdvojili i igrokaze. Iz matematike smo izdvojili kako Matoš nije volio matematiku. Vrijeme je za radove u voćnjaku. Rezidba jabuka zahtjevan je posao koji je važno pravilno obaviti. Znaju to u Borincima, po jabukama nadaleko poznatom voćnjaku, u kojemu puno pažnje pridaju upravo rezidbi. A pravilna rezidba jabuka prije svega podrazumijeva razlikovanje nerodnih i rodnih grana. Što se tiče Borinaca, za njih je prošla godina bila nepovoljna. Na prinose je utjecala tuča koja je trajnije štete izazvala na mladim nasadima. Vidjet bi se mogle i dugoročne posljedice suše. U prošloj godini mi smo, s obzirom da je višegodišnji prosjek od nas ovdje oko 700 mm kiše, mi smo imali prema našim mjerenjima negdje oko 450 mm. Međutim, te oborine većina je pala oko 350 mm kad je nama potrebno, znači u vegetaciju, ovi zadnji 100 mm je palo pred kraj godine. Tako da, s obzirom na formiranje cvjetnih pupova ove godine, moramo čekati cvatnju. Cvjetnih pupova ima dovoljno, međutim ne znamo kakva je bila diferencijacija, s obzirom da je bilo jako sušen period u vrijeme diferencijacije. Tako da ćemo vidjeti kako će ove godine biti s obzirom na jabuku. Nije rijetko čuti kako je Vinkovačka tržnica jedna od bolje opskrbljenih u okružju. Kupiti se može doista sve, od prehrane do odjeće. I ove subote od jutarnjih sati mnogima je bila odredište. S obzirom na temperature koje podsjećaju da stiže proljeće, ne čudi kako su se mnogi na tržnicu uputili po cvijeće, jer s prvim danima proljeća razmišlja se o tome kako urediti okućnice. Ponuda je bila iznimno dobra i ono što je najbitnije, cijene prilagođene kupcima, koji su kupovali sve, ovisno o veličini vrta ili mjesta za sadnju. Cijena mačuhica kretala se oko 3, a trajnica oko 5 kuna. Ono što je najbitnije, s tržnice su svi otišli zadovoljni. I oni koji su prodavali cvijeće, ali i oni koji su ga kupovali. Pa ako ostane ovako, jesam. Hvala Bogu, jesam. Pa ima po prilici toga staklenik. Tu u Vinkovcima ima. Pa ide, dobro, dobro, dobro je. Mislim, sad je otoplilo, baš bi trebalo da ide. Valjda će ići, nadamo se. Pa moramo malo u proljeće, šta? Nešto čisto simbolično, ne baš previše, ali malo ipak da se popravi. Ja godinama to radim, tako da imam dosta i trajnica, imam dosta cvijeća, bitno je samo fizičkog rada uložiti. Cijene? Prihvatljive. Pa neki 200 kuna otprilike za danas, ja. E to bi možda bilo to. Pa vidit ćemo kako budemo trebali, koliko prostora, nemam baš puno. Sport. Prvenstvo Hrvatske u stonom tenisu za osobe s invaliditetom po treći puta se održava u Vinkovcima. Dvodnevno natjecanje koje je okupilo oko 120 igračica i igrača svečano je otvorio vinkovački gradonačelnik Mladen Karlić, nakon čega su započeli i prvi mečevi. U paraolimpijskoj godini državno natjecanje možda je i najbolji pokazatelj spremnosti hrvatskih reprezentativaca za smotru u Londonu. Državno prvenstvo na jedan način filter za reprezentativce, za određivanje kandidata za nastup na međunarodnim natjecanjima. A Vinkovci kao domaćin su nama svima posebno dragi i evo nakon 3 godine ponovo se vraćamo u Vinkovce i mogu reći da su svi bili oduševljeni kad su čuli da je državno prvenstvo u Vinkovcima. Imaćemo 4 predstavnika i po prvi puta žensku stolnotenisku ekipu
Helena Dretar Karić i Anđela Muženić. One su ovdje danas isto na prvenstvu i imat ćemo Tomislava Špalja i imat ćemo Vjekoslava Grigorevića. Gotovo nevjerojatno zvuči podatak da je sredinom dana izmjereno skoro pa ljetnih 25 Celzijevih stupnjeva. I sutra će biti toplo i pretežno sunčano uz postupan porast na oblake prema kraju dana. Najniža jutarnja temperatura od 6 do 11, najviše dnevna uglavnom između 17 i 22 Celzijeva stupnja. Toliko u vijestima. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.